Sljedeća vježba izometrija, znači izdržaj, isto koristimo loptu ili nešto. Pustimo se dolje, ispod 90, onda malo više do 90 i držimo. Znači to je izometrija. Mislim, najteži dio je 90 stupnjeva, ali ono stavimo ispod čisto da vidimo gdje se nalazimo. Znači ako ću staviti tu po 90, ali da ne bi bilo previsko.